Nakon poraza od Češke u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, ekskluzivno u studio Dubrovačke televizije stiže izbornik hrvatske fudbal reprezentacije Mato Stanković. Koja je njegova strana priče? Zašto je reprezentacija ispala? Nakon neodlaska na tri velika natjecanja, je li vrijeme za odlazak s izborničke klupe? Odgovore doznajte u ponedjeljak uživo u sportskoj emisiji Time Out Davora Lopina od 20 sati samo na Dubrovačkoj televiziji.